Dobar vam dan. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Vukovarska kronika i ovoga puta mi vam iz grada na Dunavu donosimo pregled tjednih aktualnosti. Koje su to bile zanimljivosti u proteklom tjednu u gradu Vukovaru možete doznati naravno samo ukoliko s nama ostanete do kraja emisije. Grad Vukovar i mjesto je dobrih poduzetničkih priča, dokazuje to i primjer tvrtke Code Consulting. Ova tvrtka kada se osnivala imala je samo jednog zaposlenog, danas imaju 45 zaposlenika, mahom mlađih od 30 godina, a svi oni rade iznimno dobro svoj posao, što dokazuje i činjenica da rade većinom za izvoz i rade za strane partnere. Između ostalog i Deloitte ih je svrstao među 500 najbrže rastućih tvrtki, što je samo dodatni dokaz njihovog uspješnog poslovanja. Od jednog zaposlenog doći do tima od 45 ljudi koji su svi ispod 30 godina starosti, zarađuju dobro i vide svoju budućnost u Hrvatskoj. Iako trenutno zvuči kao nemoguć scenarij, priča je ovo iz Vukovara i to Code Consultingu, koji je 2017. odlikovan i zlatnom kunom u kategoriji malog trgovačkog poduzeća. Uspješnu poduzetničku priču Saša je sa svojim timom uspio ostvariti na hrvatskom istoku, koji je do sada bio poznatiji po sasvim drugačijim granama gospodarstva. Krenuli smo s jednim prije skoro 7 godina, sada je cijeli tim je oko 45 ljudi, od toga je 20 zaposleno, ostali su uglavnom suradnici, studenti i ostalo, ali svi se tretiramo kao tim, svi su u jednakom položaju prema poslu koji rade i odgovornosti i na kraju beneficijama. IT kao sektor razvija se u svim gradovima, no u Vukovarsko-srijemskoj županiji nije toliko zastupljen. Vi ste na neki način, možemo reći, među ovim pionirima IT sektora na ovom području. Pa ne bih rekao da smo pionirima, zato što ima firme koje su dugo već u ovom području. Mi smo možda među većima i među mlađima definitivno, ali i te firme u našoj županiji pokušavaju se nekako organizirati u nekakvu udrugu da bi mogli promovirati zapravo IT sektor u ovoj županiji. Jer smatramo da je to potrebno, nas ne smatraju zbilja kao IT županijom, smatraju nas kao nekom zaostalom ili poljoprivrednom, zavisi kako uzmemo. Dok recimo županija pored nas, Osječka, već ima dobar brend svojeg IT-a. Želimo se ili priključiti njima ili raditi svoj brend da bi privukli mlade ljude zapravo i da bi ih potakli da ostanu tu. IT sektor je grana gospodarstva u stalnoj ekspanziji, pa tako i ova tvrtka ima rast od 20% godišnje, zbog čega i sami osjete manjak radne snage kvalificirane za IT posao. Ima definitivno manjka u cijelom svijetu, nije to samo u Slavoniji, nije samo u Hrvatskoj, nego u cijelom svijetu i u Silicon Valley ima manjak radne snage. Ono što mi pokušavamo, što se trudimo, da imamo dobar tim, da radimo na zanimljivim projektima i privlačimo ljude da dođu da vide kako im je. Ljude najdraže volimo naći putem preporuka. Međutim, pored toga imamo suradnju sa Osječkom Feritom, gdje smo napravili stipendije za studente, organizirali radionice za studente, gdje pokušavamo i te mlade ljude praktički potaknuti da dođu kod nas da vide kako je raditi. Tako da, eto, uspijevamo još uvijek proširiti tim. Imamo neku stopu 20-30% godišnje. Mi sad u proteklih 6 godina rastemo s tim stopama 20-30%, širimo tim. Naši stalni klijenti s kojima radimo po 6-7 godina svake godine proširuju potrebe za novim ljudima, tako da smatram da je to najbolje pokazatelj da radimo dobro to što radimo. Mi što radimo, znači 90% stvari, ne 90%, skoro 100% stvari radimo za Ameriku, za vanjsko tržište, znači za tvrtke u Silicon Valley-u i imali smo i Chicago i tako. Znači sve što radimo, radimo za van i to su usluge koje prodajemo, praktički prodajemo svoje znanje i vrijeme. Kod dijelova može pomoći lokalna zajednica, lokalna samouprava? Pa, postoji takav dio? Pa vjerovatno postoji takav dio, mislim uvijek postoji od nekih sitnih stvari do nekih većih stvari. Već sad imamo, kažem, poticaje koje smo i koristili, imamo i zakon gradu Vukovaru, nažalost to se međusobno jedno s drugim dosta često kosi kad firma malo naraste, ali sigurno da ima neke druge stvari gdje možemo isto naći neke zajedničke interese i to ćemo gradonačelnik ja već razgovarati poslije. IT sektor ima dobru perspektivu razvoja, no nužno je da i mladi na vrijeme prepoznaju prilike koje su im na dohvat ruke. Zainteresirani su svi, mislim vide da ima posla, vide da su plaće dobre, iznad prosječne, vide da je sve ok, posao je, radi se u toplom ako ništa drugo. Problem je što možda malo kasno počnu razmišljati o tome jer fakulteti ih ne uče ono što će im trebati na poslu, tako da to sad mi pokušavamo ih malo ranije privući i potaknuti da sami nešto rade pored samog fakulteta.
Mladi informatičari primjer su bolje budućnosti. O odlasku iz Hrvatske ne razmišljaju, plaćeni su više od hrvatskog prosjeka, a gotovo 100% svoga posla rade za inozemne partnere. Bio je oglas na zavodu pa sam se prijavio, inače ovo mi je više hobi nego zanimanje. U profesiji sam knjižničar, prijavio sam se na posao, prošao intervju i to je to. Saša, šef mi je dao šansu i stvarno je super u firmi, zanimljivo, volim to raditi, tako da odlično je. Kažu da IT sektor ima velike perspektive za razvoj, kako vi to vidite evo, iz svoje neke pozicije? Pa da, ja bih rekao da je ovo zapravo nova moderna industrija, odnosno treća revolucija koja nas očekuje. Većina ljudi se odlučuju na ovo iz različitih razloga, zapravo jedini po meni problem u ovom svemu je što stvarno ovaj posao treba voliti i znati, a tek onda ga raditi. Dakle, ne možete samo tako doći u ovu industriju zato što eto, to je sad popularno. Evo, knjižničar ste po struci, znamo da u knjižničarskim programima kada je fakultet u pitanju, informacijske tehnologije su posljednjih godina sve zastupljenije i u nekim kolegijima i slično. Koliko je to srodno jedno s drugim, da li vam je bilo lagano se prebaciti s jednog na drugo? Pa kažem, budući da mi je hobi, imao sam neka znanja sa strane, ali da, mislim, pomoglo mi i s te strane, jer smo recimo na fakultetima imali obradu baze podataka, web dizajn i implementaciju web tehnologija, tako da je svakako pomoglo kako pri intervju, tako pri radu. Mentalno da, fizički ne. Ponekad se očekuje dosta discipline, jer jednostavno zamor se osjeti tek kasnije. Ali svakako je nagrađujuće kad se vidi uspješan rad, sav taj trud koji se uloži u to. Došao sam u stvari preko nekog poznanstva, sam čuo za firmu i prijavio sam se. I kada sam došao na razgovor, sve je brzo prošlo i počeo sam odmah raditi nakon fakulteta. Kako si zadovoljan činjenicom da si nakon fakulteta 27 godina već imaš posao, 2 godine dakle, i to u firmi koja je stabilna, čujemo da su i plaće u IT sektoru veće od hrvatskog prosjeka? Pa ja sam zadovoljan i stvarno nemam nikakvih primjedbi, ništa ne bi mijenjao za sad. Kako izgleda tvoj prosječan radni dan? Pa, većinom sjedim za kompjuterom, to je takav je posao i to je to. Nije ništa komplicirano, ništa teško. Posljednjih godina stalno slušamo o tome kako mladi odlaze iz Hrvatske, odlaze iz Vukovara. Hrvatski istok je najgori po svim statistikama. Evo, ti si iz Privlake, malog mjesta pored Vinkovaca. Kako ti vidiš svoju budućnost? Vidiš li u Hrvatskoj ili možda negdje vani? Pa, većinom odlaze zbog novaca, jel da? Ja sam zadovoljan. Za sad vidim svoju budućnost ovdje. Jer volim biti sa svojom rodbinom, sa svojom obitelji. I eto, to je kod mene najbitnije, ali eto, imam dobar posao, zadovoljan sam i za sve planiram ostati. Koji fakultet si završio? Fakultet teletehnike i računarstva u Osijeku. Kada si završio, si planirao nešto kako će ti život biti? Ne, stvarno nisam. Nisam znao, mislio sam vjerojatno da ću morati u Zagreb, da ću morati napustiti ovu sredinu, ali eto, ispalo je dobro. Blizu sam Vukovar, dobro je. Tvrtka radi na razvoju softvera, optimizaciji poslovnih procesa te razvoju mobilnih aplikacija. Ono što je mene osobno najviše raduje i što me obradovalo dolaskom vamo kroz razgovor, naravno je ta činjenica koju ste i vi doznali i došli do nje, da je prosjek uposlenih ispod 30 godina. Ali jedno sasvim novo poglavlje, jedna nova vizija razvoja, znači orijentiranost, pa prije svega ajmo reći pristup mladih ljudi, naravno na čelu sa direktorom gospodinom Sašom Salomonom, pristup novim trendovima, tehnologiji, razvoju softvera, znači korak sa svjetskom tehnologijom, standardima, razinom, znači to sad nije ona priča nekoj tradicionalnoj industriji
s kojom se mi vrlo često bavimo, pa evo čuli smo i neke i šaljive komentare, jel, u smislu proizvodnje ili poljoprivrede, naravno da ima svoje mjesto, ne treba zanemarivati, ali ovo je nešto ipak sasvim drugo, jedno novo poglavlje, praktično evo tvrtka je preko puta naših ureda u gradskoj upravi, niti vidite te ljude, niti čujete, znači oni su tu zatvoreni i praktično iz Vukovara, iz centra Vukovara rade sa cijelim svijetom i to su te stvari koje nas naravno raduju. Znači tiho na temelju svog znanja, priznati od strane svijeta bez puno iskompleksiranosti sa uvjetima kakvi vladaju u Hrvatskoj, znači jeste li dovoljno dobri sa ovim ili sa onim, naprosto su ljudi našli jedan izlaz putem interneta prema van, ka vanjskom tržištu, neovisni o unutarnjim prigodama i pravo zadovoljstvo je čuti, vidjeti da takva firma postoji u Vukovaru, a kad me pitate kako se osjećam, a dovoljno pogledati, znači podatak i spoznati ga da po Deloitu, znači ne, makar ne govorimo makar kome, da ih je svrstao među 500 najbrže rastućih poduzeća na području Europe, Bliskog istoka i Afrike. Mislim da je to jedan podatak koji sve nas u Vukovaru treba, a i u Hrvatskoj treba radovati. Zahvaljujući ovoj tvrtki ipak postoji u Vukovaru i imaju dosta zaposlenika, dakle puno ljudi već koji ovdje rade, koji se razumiju u ovo. Može li grad zajedno u suradnji, upravo na primjer sa gospodinom Salamonom, napraviti nešto po uzoru kao Osijek, nekakav IT rasadnik, nešto poput nekakvog tehnološkog parka u gospodarskoj zoni gdje bi, da Vukovar možemo reći, jednom postane rasadnik upravo ovakvih ljudi? Trebamo razgovarati, trebamo vidjeti što doista možemo napraviti, kako pomoći jedni drugima zapravo. Naravno da u kontekstu grada Vukovara smo u istoj priči, dijelimo istu sudbinu i imamo sukladno tome iste ciljeve. Tu je uvijek problem, naravno, kod ljudi koji se bave sa svojim poslom i isključivo su fokusirani na to, a mislim da, kako je to gospodin Salomon, da slobodno mogu reći da je tako i kod mene u gradskoj upravi, tu često fali vremena za razgovor, a često se u opuštenom razgovoru zapravo i doznaju takve stvari. Evo, sad kroz razgovor koji smo imali sam doznao da postoje određeni problemi, odnosno da tvrtka sama praktično organizira smještaj za uposlenike koji nisu iz Vukovara, što je pomalo s moje strane gledanja apsurdna situacija, znajući koliko u Vukovaru ima slobodnih stanova, i mislim da na tom pitanju kao gradska uprava moramo poraditi i ponuditi barem to kao mogućnost, što zapravo, evo, već sam na neki način i natuknuo da smo otvoreni za suradnju u tom smjeru, ali ne samo ovoj tvrtki, svakoj naravno tvrtki koja ima osobito ovako visoko obrazovan kadar koji je deficitaran u cijeloj državi, u cijelom svijetu. Trebamo dati svi maksimum da ga zadržimo ovdje, jel, i u Vukovaru i u Republici Hrvatskoj. Koliko smo tu na visini zadatka, o tome svi zajedno, o tome ovom prigodom neću, ali svakako poziv svima da se uključuju u tu priču kako bi postali konkurentni. Grad Vukovar sustavno razvija programe kojima se nastoji potaknuti razvoj poduzetništva. Ovo je već peta godina za redom da ćemo ići, dakle, u program mjera poticanja razvoja poduzetništva na području grada Vukovara. Prošla godina je svakako bila rekordna godina u kojoj smo izdvojili 13 milijuna kuna za poduzetništvo iz tri različita izvora. Dakle, dio je išao direktno iz gradskog proračuna, jedan dio iz Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara i dio iz intervencijskog plana kojeg smo usvojili. Inače, Kod Consulting je Deloitte svrstao među 500 najbrže rastućih tehnoloških tvrtki na području Europe, Bliskog istoka i Afrike. Tvrtka Pevec je ove godine pomagati rad pučke kuhinje u Vukovaru. Osigurali su 240 tisuća kuna, odnosno 20 tisuća kuna mjesečno, kako bi pučka kuhinja normalno funkcionirala, a inače trenutno u pučkoj kuhinji imaju 90 korisnika. Antun je već 15 godina zarobljenik hrvatskog sustava. Želi raditi, no zbog povrede na radu sva su mu vrata zatvorena. I nažalost, pukla je skela, ne mojom krivicom, nisam ja pao, nego je puklo baš pukla i tako da sam povrijedio kičmu i odonda se vodim kao radno nesposoban. I skinili su me sa Zavoda za zapošljavanje jer sam za njih nesposoban. Obroci u pučkoj kuhinji Antunu su spas, jer ekonomska situacija je teška. Živi sa snahom koja ne radi i sinom koji je sezonski radnik, a nedavno je obitelj stigla i unuka.
Evo preživljavam, dobijam socijalnu pomoć, 920 kuna dobijem socijalnu pomoć. Grad mi pomaže, znači, za struju, za vodu, za komunalne naknade. Dobijam u pučkoj kuhinji hranu i to je to. Od prošle godine pučka kuhinja u Vukovaru ima novu adresu i to onu Crvenog križa, u kojemu svakog dana žive tešku svakodnevicu korisnika pučke kuhinje, kojih je ove godine oko 90. Rad pučke kuhinje, evo, je, dijeli se u prostorijama Crvenog križa Vukovar. Način rada je takav da se donosi hrana iz Caritasa, iz Vinkovaca, gdje onda ovdje se podjeljuje. Koliko korisnika otprilike imate dnevno? 40 korisnika svakodnevno dolazi ovdje po svoj obrok. Pučka kuhinja je odnedavno zapravo u Crvenom križu. Koliko dugo je već u ovim prostorima? Pučka kuhinja je u ovim prostorima 3 godine, međutim od 1.12.2018. godine pučka kuhinja je evo ovdje u prostorijama Crvenog križa Vukovar. Je li taj broj korisnika manji, veći ili stagnira? Pa većinom stagnira. Tako se 40 osoba plus minus 2-3, kako kad. Vi se svaki dan susrećate s tim ljudima, što vam oni kažu? Vjerujem da možda i razgovarate ovako neslužbeno, što kažu, koji su to životni problemi s kojima se oni susreću? Većinom je neimaština, znači krenuvši od mjesta boravka, gdje borave i kako to izgleda sve. Mislim, ja sam i, pošto dijelimo i pakete Crveni križ preko Europske unije i projekta njihovog FEAD, onda smo dosta često i na njihovim pragovima gdje je jako teška situacija. Nema se ni struje, ni vode često. Novaca se naravno nema, ali evo, mi što možemo, mi pomoću paketa hrane, higijene i dobrih ljudi koji nam doniraju hranu, odjeću, mi na taj način možemo pomoći. Evo, dobro je što je sama pučka kuhinja sada uz Crveni križ, gdje smo onda bliže tim ljudima koji su u potrebi. Pučka kuhinja u Vukovaru djeluje od 2015. godine, zahvaljujući suradnji Caritasa Đakovačko-Osječke nadbiskupije i grada Vukovara. Treću godinu za redom rad pučke kuhinje podupire i Pevec. Već peta godina da potpisujemo ovaj ugovor. Prve 2 godine potpisivali smo sa našom tvrtkom Bobi iz Vukovara, proizvođačem slanih grickalica. Evo, 3 godine, ovo je 3. godina da Pevec potpisuje sporazum, to jest ugovor sa gradom Vukovara vezano za donaciju za pučku kuhinju. Ideja se nametnula sama po sebi već prije 10 godina, budući da evo, dugi niz godina sam radio u Vukovaru i imali smo priliku da se susrećemo sa udrugom Paloma, koja je brinula o ljudima, rekao bi, slabijeg imovinskog stanja, i jednostavno postojala potreba za sufinanciranjem ovako nečega. Prvi gradonačelnik kojem smo to predložili nije bio zainteresiran, a evo, gospodin Penava, čim smo mu predložili prvi put, je odmah pristao i zajedno s njim smo napravili ovakvu jednu dobru priču. Dugogodišnje suradnje koju imamo sa čelnim ljudima tvrtke Pevec i cijele zapravo korporacije Pevec, koja je počela još prije 5 godina, koju imamo, kao što sam i naglašavao, u različitim područjima gdje zapravo tvrtka Pevec prati grad Vukovar. Ovo je svakako jedan od najznačajnijih, u svakom smislu socijalno najosvješteniji, gdje zahvaljujući tvrtki Pevec zapravo građani grada Vukovara koji iz ovih ili onih razloga nisu u situaciji si priskrbiti topli obrok upravo dobivaju ovdje na ovom mjestu kroz cijelu godinu topli obrok. To je nekakav zadatak koji smo si dali za cilj da u gradu Vukovaru nitko ne smije biti gladan u smislu dobivanja i osiguravanja barem jednog toplog obroka. I evo, u tom dogovoru tvrtka Pevec je od prvog dana doista stavila na raspolaganje svake godine, znači, otprilike 240 tisuća kuna izdvajaju za tu svrhu i ja se na tome od srca zahvaljujem. Pokraj toga, naravno, treba spomenuti da su nam redovno i sponzori na Vukovar Film Festivalu, da sponzoriraju naše klizalište u gradu. Sama ova najava izgradnje novog trgovačkog centra Peveca i, kao što sam rekao, osnivanje tvrtke Pevec Logistika sa sjedištem u gradu Vukovaru
je zapravo iz svih tih poteza možete iščitati jasnu orijentaciju da jesu sa Vukovarom, da misle na Vukovar i da gledaju na sve moguće načine pomoći gradu Vukovaru i od toga im u ime svih građana grada Vukovara od srca hvala. Potpisom ugovora između grada Vukovara i Peveca potvrđena je suradnja u radu pučke kuhinje i u ovoj godini, a Pevec je osigurao 240 tisuća kuna za ovu svrhu. A prilikom posjeta pučkoj kuhinji, čelni ljudi Peveca potvrdili su i svoj novi poslovni plan, dio kojeg je i pomaganje gospodarstvu ovdje u gradu Vukovaru. Naime, Pevec će izgraditi svoj novi poslovno-prodajni prostor, a sve bi trebalo biti gotovo do kraja godine kada se očekuje i otvaranje Peveca u Vukovaru i otvaranje novih 50 radnih mjesta koji će svakako pomoći smanjenju nezaposlenosti u gradu na Dunavu. Ovako je prije 6 godina izgledala gospodarska zona u Vukovaru. Umjesto poduzetničkih hala rasla je šikara, a unaprijed prodane parcele zjapile su prazne. Danas je priča drugačija, ovdje su svoj dom našli mnogi poduzetnici, a sada će se u ovu priču uključiti i Pevec, koji kreće u izgradnju svog novog prodajnog centra u Vukovaru. U Hrvatskoj imamo 24 prodajna centra. Vukovar će biti grad kojim ćemo napraviti svoj 25. centar. Znači, dobili smo lokacijsku dozvolu, dobili smo neki dan i građevinsku, čekamo pravomoćnost, tako da čim dozvoli vrijeme, ako Bog da prestane ovaj snijeg da se otopi, krenut ćemo u izgradnju. Upravo smo u procesu tenderiranja izvođača. Ja se nadam da će pobijediti izvođač iz grada Vukovara, to bi mi bilo posebno zadovoljstvo. Nakon što smo putem odluke gradskog vijeća prvo i prodali jednu parcelu koja je bila u vlasništvu grada, koja zapravo čini jedan manji dio ukupne parcele koju je tvrtka Pevec kupila, osigurali tako i prenamjenu prometnica koje zapravo su bile na toj parceli, a nisu služile svojoj svrsi. Očekujemo tijekom idućeg mjeseca izdavanja građevinske dozvole, potom u razgovoru sa vodećim ljudima Peveca vrlo brzo početak izgradnje. Projekt je podijeljen u dvije faze. U prvoj fazi izgradit će se prodajni centar od 35 milijuna kuna, koji će se prostirati na 5000 kvadrata, od čega je 1000 kvadrata skladišni prostor. U drugoj fazi izgradnje planiraju se dodatni poslovni prostori te proširenje prodajnog centra Peveca u retail park s drugim trgovcima i brendovima. Tako da krećemo sa izgradnjom i očekujemo da će centar biti otvoren negdje, kažu moji u Pevecu, u zadnjem kvartalu, a ja priželjkujem da to bude negdje oko 1.9., ali naravno ne ovisi sve o nama. Osim toga, kupujemo zemljište u Vinkovcima, pri kraju smo tog procesa, tako da bi do kraja godine krenuli i sa izgradnjom centra u Vinkovcima. Tako da evo, mogu najaviti da će Vukovarsko-srijemska županija dobiti 2 nova centra u ovoj sljedećoj godini. Tako da ćemo biti prisutni ovdje, a do sada nismo bili. Grad Vukovar sustavno razvija programe kojima se nastoji potaknuti razvoj poduzetništva, a sve u skladu sa strategijom razvoja gospodarstva. Ove godine idemo u istom smjeru, dakle grad je u pripremi novog programa mjera poticanja koji će biti otprilike jednak kao što je bio i prošle godine iz tog izvora. Fond isto to čini, tako da evo i ove godine ćemo puno toga ulagati u poduzetništvo. Vjerujem da zapravo i činjenica da paralelno radimo zakon, kupili smo zemljište, razvijemo te mjere, zapravo govori da grad Vukovar ima strategiju razvoja gospodarstva, da vidimo u kojem smjeru želimo ići, evo da stvaramo sve preduvjete za to da u skoroj budućnosti čujemo još ovakvih lijepih priča kao što je Pevec. Investicija u vukovarsko gospodarstvo bit će i više, usvoji li se novi zakon o Vukovaru. Ono što je također bitno, ponovo se vraća priča na zakon, naravno da se moramo pohvaliti da je tvrtka Pevec i osnovala tvrtku Pevec Logistika Vukovar sa sjedištem u gradu Vukovaru. I kao i mnogi poduzetnici zapravo čekaju sa velikom pozornošću hoćemo li uspjeti napraviti pomake u ovom zakonskom okviru kako bi od Vukovara napravili mjesto koje je stvarno prihvatljivo, odnosno primamljivo za ulaganje. Ukoliko u tome uspijemo, evo ovo su već neki koraci koji govore zapravo o velikoj zainteresiranosti koja vlada među poslovnim svijetom. Izgradnjom novog prodajnog centra tvrtka Pevec otvorit će novih 50 radnih mjesta u Vukovaru. Gledali ste emisiju Vukovarska kronika, mi vam novi susret zakazujemo točno za tjedan dana. Pozivamo vas da uz Osječku televiziju ostanete već nakon odjavne špice. Lijep vam pozdrav!